mislim, rano je još govoriti o planovima, s obzirom da nije niti plan porezne reforme uopće predstavljen javnosti, a niti gradonačelnicima. Tako da prvo trebamo to pričekati, a onda ćemo reći na koji način ćemo sve odgovoriti. Međutim, htio bih iskoristiti ovu priliku da neke stvari razjasnim, jer se pojavljaju u zadnjih tjedan dana neke teze koje nisu točne. Prva stvar i najvažnija stvar, grad Zagrebu se nije dogodio slučajno suficit. Za razliku od svih drugih gradova, u 2022. godini grad Zagreb je planirao suficit. Znači, on se nije dogodio, nismo ga planirali. Zašto smo ga planirali? Ironično, zato što nas je prethodna vlast obvezala da 5 godina za redom radimo suficit kako bi vratili novac koji su oni nezakonito potrošili jer su 5 godina akumulirali deficit. Znači, većina u skupštini 2020. godine koju čine Milan Bandić 365 i HDZ donose odluku koja buduću vlast nakon izbora obvezuje da 5 godina radi suficit. I ovo je prva godina gdje smo mi doista taj suficit ostvarili. Taj novac je fiktivan novac u smislu da on nije novac novi na računu, nego to samo znači da mi manje kasnimo u plaćanjima našim ustanovama. Podsjećam, kad smo došli na vlast, imali smo 6 mjeseci kašnjenja za hranu, režije, vrtićima, školama, kulturnim ustanovama. I to smo sada smanjili zahvaljujući suficitu koji smo napravili prošle godine. Međutim, on nije dovoljan. Mi moramo čak i taj suficit koji smo napravili prošle godine, morali bi 3 godine za redom raditi suficite da dođemo na nulu. U tom smislu, grad Zagreb je u potpuno drugačijoj situaciji u odnosu na sve druge gradove u Hrvatskoj.